Ponovit ću još jednom, ali onda zaista dalje ne mogu, jer ako ćete na takav način konstruirati, onda nema razloga da ja iziđem pred mikrofone. Ono što stoji vam, točno piše, da su bila tri ta izvještaja. Došao je četvrti izvještaj. Kada smo uočili da postoji problem, obustavili smo plaćanje, međutim, mi smo dobili sve snimke svih zgrada i svih četiriju izvještaja. Zato je ključna tablica na stranicama Ministarstva kulture gdje imate točan broj kvadratnih metara i točan iznos koji je Ministarstvo kulture platilo. Da smo mi platili i taj četvrti izvještaj po iznosima koji su nam pokazani, iskazani, onda bi zaista bio problem. Ovako, mi smo platili tri izvještaja, dobili smo ukupno za četiri izvještaja i kada to zbrojite, podijelite i iskažete cijenu, mi imamo najmanju iskazanu cijenu koju je Geodetski fakultet. Međutim, ja sada, ali je, kažem vam, pogledajte tablicu na stranicama Ministarstva kulture i to je ono gdje ja nisam mogla odgovarati na maliciozne, zaista medijske napade koji su uzimali pojedine zgrade i pokazivali određene cijene. Dakle, za nas je izvješće sravnjeno na način da smo dobili sve i platili 19 milijuna. Ministarstvo kulture nije ugovorilo niti jednu pojedinačnu zgradu i za niti jednu zgradu nije ugovorilo pojedinačni iznos, jer naravno da to nismo niti mogli. Radili smo u trenutku krize i iz dana u dan su se, kako su dolazile dojave od konzervatora, od vlasnika, od suvlasnika, ravnatelja institucija, se išlo na hitna snimanja kako bi se sprječavala šteta.